Poštovani gledatelji mreže TV Split, dobar vam dan. Počinje još jedan konsenzus. Moj današnji gost je gospodin Tomislav Šuta, direktor komunalnog poduzeća Vodovod i kanalizacija, o kojem ćemo o niz aktualnih problema koje tište građane. Gospodine Šuta, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Evo, skoro godinu dana ste na mjestu direktora, vrlo odgovorno, vrlo zahtjevno, neki će reći namješteno. Što pripremate? Vi ste prvo komunalno poduzeće koje je donijelo strategiju razvoja do 2030. godine i sad bi trebala biti na javnom uvidu. Tako je. Evo, prva stvar, kad sam došao na čelo direktora Vodovoda i kanalizacije Split, je bila odrediti jasnu viziju i misiju razvoja Vodovoda i kanalizacije Split na jedno dugoročno razdoblje, odnosno pokrenuli smo odmah izradu strategije razvoja za razdoblje od 2019. do 2030. godine, u kojem smo jasno željeli definirati ciljeve razvoja samoga društva, u kojem će biti vidljiv, znači, razvoj što se tiče same investicije, infrastrukture, odnosa s potrošačima i niz drugih bitnih stvari koje su bitni za razvoj društva. Koliko ste izrađivali? Strategija, ona je izrađivana u suradnji, znači, s našim osnivačima. Čisto da napomenemo da Vodovod i kanalizacija ima 4 grada kao osnivača i 9 općina. Između ostalih tu je grad Split, Kaštela, Trogir i Solin i općine Podstrana, Seget, Marina, Lečevica, Dugopolje. Ja mislim da jesam li... Dosta, popriličan broj. U svakom slučaju željeli smo u komunikaciji sa našim osnivačima da sagledamo probleme one koji su na terenu i na temelju radionica koje smo održavali da izradimo jedan kvalitetan dokument koji je izrađen i evo koji je spreman da po prvi put takav jedan dokument izađe i da se javno objavi i da građani, neovisno ko je direktor društva, da vide budućnost i razvoj Vodovoda i kanalizacije i ono što je najbitnije, kako ljudima koji danas nemaju pitku vodu i odnosno nemaju osiguranu odvodnju, a i pružanje same usluge prema našim potrošačima, da vide taj razvoj, jer ja osobno smatram da je to nešto što je najbitnije i da društvo poput Vodovoda i kanalizacije da ima kontinuitet. Opet ponavljam, neovisno ko je direktor društva. Nažalost, evo, u 21. smo stoljeću, a pričamo o stanovnicima i mjestima koji nemaju vodu. U planu je veliki projekt aglomeracija, tako? Split-Solin, Kaštela-Trogir, vrijedno nešto više od 2,5 milijarde kuna, sredstva Europske unije, nešto će dati vlada, nešto Hrvatske vode. Što to zapravo podrazumijeva? To podrazumijeva, dakle, aglomeracije koje obuhvaća područje Kaštela-Trogira, znači Čiova-Segeta, zatim dio aglomeracije Split-Solin, Dugopolje-Klis, područja koja i dalje nemaju vodu, znači u 21. stoljeću, gdje tim projektima ćemo osigurati ljudima, svim građanima koji nemaju priključak na vodoopskrbu, a između ostalih i kanalizaciju. To će značiti također i čisto more, znači za cijeli ovaj splitski bazen, jer sve otpadne vode koje danas dijelom ne dođu na dva pročistača koji su, samo bih naglasio, mehaničke obrade, znači oni nemaju biološku obradu, u budućnosti kroz ove projekte, znači za razvoj naših gradova, znači cijelog ovog bazena, dobit ćemo pročistače drugog stupnja, te sve otpadne vode će se pročistiti, znači do drugog stupnja, odnosno biološkom obradom, te na takav način ćemo dobiti još i kvalitetnije more i zapravo čuvamo okoliš. Koji je krajnji rok da ta mjesta bez vode dobiju konačno vodu? Evo, ja bih naglasio da smo u suradnji, znači, sa Eko agencijom, djelatnicima Eko agencije i kolegama iz Vodovoda i kanalizacije, što se tiče samih projekata u ovom dijelu financiranja od strane EU, taj dio dovršili. Znači, konkretno za Kaštela-Trogir dobili smo nacionalno odobrenje svih tijela koji su u ovo uključeni, tijelo PT1, PT2 i upravljačko tijelo Ministarstva regionalnog razvoja. I ovo je projekt čija je vrijednost, znači obje dvije aglomeracije, skoro 2,6 milijarde kuna. To su projekti koji su veći od projekta Pelješkog mosta i koji su rijetki, znači što se tiče
projekata na razini Republike Hrvatske koji, znači, osim nacionalnog odobrenja prolaze i odobrenje neovisnog tijela IQR, znači neovisne kontrole koja je u Briselu. I kada očekujete realizaciju? Znači, taj dio to je u tijeku, znači konkretno za Kaštela Trogir, taj dio u tijeku i evo kroz vrlo kratko vrijeme očekujemo, znači, potpisivanje ugovora. Naglasio bih da smo paralelno sa, znači, pripremom svih dokumenata koji su bitni za financiranje, također i pokrenuli postupke nabava, znači, evo, za konkretno građane Kaštela, područje iznad ceste D8, znači i područje ispod D8, za sve građane koji nemaju priključak na vodoopskrbu i odvodnju, prethodno savjetovanje je pokrenuto i naglasio bih samo da su to postupci koji prolaze niz kontrola. Znači, da dugo i traju, jel? Je, znači nije nešto... Ali možemo li razveseliti te mještane? Možemo, znači... Kad će dobiti vodu? Da u ovoj godini da su krenule nabave i da ovisno o provedbi same nabave, ali mi očekujemo kroz iduću godinu da radovi stvarno budu na terenu prisutni. To će sve iznačiti nove izazove kako za grad Kaštela, Solin i Split, jer također ti natječaji će i obuhvatiti dio Splita, znači provedba, rekonstrukcija, izgradnja vodovodne i kanalizacijske mreže. To će i iznačiti i raskopavanje grada i drugačiju regulaciju u određenim ulicama i prometa i načina. Opet će nam građani reagirati. Života, ali mislim da je to nešto što je jako bitno da u 21. stoljeću osiguramo priključak na vodoopskrbu i odvodnju. A evo, to bih naglasio da se odnosi i na istok grada Splita, znači na područje Kamena, područje Stobreća u kojem isto također određeni dio građana nema priključak na odvodnju, a ono što bih najviše izdvojio je područje Žrnovnice i Sitnoga. Znači, to je područje koje danas nije u sustavu vodovoda Split. Jedna specifična situacija, takvih situacija ima nekoliko. A u kojem su sustavu oni? Znači, to je dio vodovoda koji zapravo je, ajmo reći, nelegalan. I vodovod i kanalizacija, evo, ja čim sam došao na ovo mjesto direktora... Jesu to ilegalni priključci, bespravna gradnja? To su priključci koji su bili sagrađeni još davnih godina u kojim su građani sudjelovali i zapravo u tom dijelu građani sami održavaju u kojem sudjeluje i grad Split. Mi smo na inicijativu vodovoda, znači Split i gradonačelnika grada Splita, inzistirali i osigurali smo novac konkretno u ovoj godini. I ja bih naglasio da smo osiguranjem tog novca pokrenuli postupak nabave za osiguranje opreme i bitnih još dijelova za osposobljavanje tog sustava. Jer, hoće li onda on ući u sustav vodovoda? Cilj je da uđe u sustav vodovoda. Znači, uh-huh. Dok se ne realiziraju projekti aglomeracija kroz koje je predviđeno, znači, totalno definiranje priključka na vodoopskrbu i odvodnju na području Žrnovnice i Sitnoga. Možemo li to skratiti i objasniti zapravo iz divljega, ilegalnog, ulegalno? Ulegalno, ali u sadašnjem trenutku da se također građanima osigura da tijekom ljeta ne ostaju bez vode. A to je ono što je jako najosnovnije, pogotovo za turističku sezonu. Vrlo je aktualno bilo pitanje, evo već godinu, dvije, onečišćenja vode. Pitka voda iz Jadra, Splićani su strahovito ljuti. Priča se o tome da zapravo se radi o istom zagađenju o kojem se radilo niz godina. Hvalili smo se time da imamo najčistiju, najzdraviju vodu. Sad odjednom voda ne valja, ne smije se piti, treba je prokuhavati. Kupujte flaširanu vodu. Priča se o tome da to radi određeni lobi. Da bi se prodavala flaširana voda. Vi ste kompetentni da kažete o čemu je riječ. Apsolutno nije riječ o nikakvom zagađenju. Vodovod i kanalizacija Split vodu koju isporučuje vodu sa najvišom kvalitetom i koja je jako, jako, što se tiče na razini Hrvatske, na najvišoj razini po samoj kvaliteti.
Ja bih naglasio i evo u suradnji sa laboratorijem i ovlaštenicima koje prate znači ispravnost vode, naglasio bih da u tom dijelu konkretno znači svi parametri kroz povijest postojanja vodovoda govore da je voda na istoj kvaliteti. Međutim, ovdje je bitno naglasiti da parametar NTU koji mjeri zamućenje vode se promijenio. Znači prije taj je to ulaskom u Europsku uniju. Tako je. Prije je taj parametar iznosio 10 NTU, a sada je 4, a po novoj direktivi on će iznositi od 0,3 do 0,5. To podrazumijeva da vodovod i kanalizacija Split mora izgraditi pročistač pitke vode. Zamućena voda ne znači zagađena voda, nego zamućena voda znači da se građani moraju obavijestiti, a to se isključivo odnosi na ljude koji su slabijeg zdravstvenog stanja i djecu, da prokuhaju vodu zbog predostrožnosti, ali u svakoj analizi koju laboratorij obavio u roku 48 sati nakon što je nastalo zamućenje, nikad nisu pronađeni parametri koji bi upućivali da voda je zagađena ili da postoji bilo kakva opasnost za stanovništvo. Gospodine Šuta, koju vi vodu pijete? Vodu iz špine. Iz špine, redovito. Da. Ima još jedna situacija, odnosno nedoumica. Kad vi to javite, do sad je to bilo pa podosta puta, onda dođu cisterne sa vodom na određena područja, određene kvartove i onda se svi pitaju, dobro, odakle je sad ova voda koja je došla u Split? Dakle, mi smo dužni osigurati po zakonu za sve znači ove osobe koje smo naveli i da cisterne budu dostupne po kvartovima kako ih i rasporedimo. Ta voda, ona se uzima iz vodovoda Omiša i naglasio bih da mi pijemo izvorsku vodu. Postoji pročistač u gradu Omišu. Znači za njihov vodovod, to je voda koja se isporučuje i našim otocima, koja je što se tiče laboratorija prođe sve kontrole i to je voda na najvišoj razini i vodovod i kanalizacija Split u trenucima zamućenja vode uzima vodu od... Znači ne treba dvojiti oko toga? Ne, ne. To je znači, sigurno? Sve je sigurno. Evo svjedoci smo nekidašnjeg prosvjeda u Dugopolju. Zbog jama prosvjednici kažu da je Dugopolje zagađeno, da je to krško područje, da uliče kanalizacija, da je zagađeno Jadro i da nam prijeti opasnost. Koliko ima osnova u tim pričama? Dakle, ono što je najmjerodavnije jest laboratorij i svi ovlaštenici koji su dužni pratiti vodu, znači kvalitetu vode i ispravnost vode. Svi parametri koji su dostupni govore o tome da je voda visoke kvalitete i da građani nemaju nikakvu sumnju, da, odnosno zabrinutost da je voda neispravna. Je li onda riječ o neznanju? Pa ja evo osobno vjerujem ljudima koji su iz struke, vjerujem ljudima koji su u laboratorijima, koji su akreditirani za to i iz razloga što su to ljudi koji su licencirani, uvijek može postojati sumnja, ali to su ljudi koji rade posao i kazneno su odgovorni. Tako da ja smatram da su svi savjesni i da u tom dijelu stvarno nema zabrinutosti. Mislite da te upojne jame neće stvoriti? A konkretno što se tiče Dugopolja, bilo koji objekt koji se gradi, on mora proći određene postupke, odnosno mora ishoditi mišljenja tijela koji su u trenutku izdavanja dozvola. U tom dijelu postoje određene mjere zaštite okoliša i inspekcije su te koje za bilo kakve objekte koji su sagrađeni ili za bilo, na bilo kojem području, znači Dalmatinske zagore, odnosno Dugopolje ili bilo koje grada i općine, postoje inspekcije koje moraju obići i pogledati je li se svi pridržavaju mjera koje su zadane i svi oni koji se pridržavaju toga nema nikakvog straha. Evo, stalno spominjemo pročišćivač vode. Kad ćemo ga onda dobiti? Evo, u zadnjih godinu dana pokrenuli smo sve bitne aktivnosti. Bitno je naglasiti da je to veliko postrojenje, da je to postrojenje na skoro 1 hektar zemljišta koje je također zahtjevno, za koje treba ishoditi odgovarajuće dozvole. Na kojem dijelu bi to bilo? Dakle, kroz sadašnji dokument kojeg smo mi naručili i koji je u završnoj fazi,
definirano je da bi to trebalo biti na području Majdana, ali evo postoji mogućnost da možda bude čak i na dvije lokacije. Rađene su cost benefit analize, odnosno u sklopu ravnih njiva i Kunčeve grede, znači gdje su naši već postojeći objekti prisutni. Tako da u tom dijelu ostavit ćemo struku da konačno definira je li to Majdan ili su to dvije lokacije koje su znači sada pod upravljanjem vodovoda i kanalizacije. Naglasio bih da smo u zadnjih godinu dana postavili dva pročistača pitke vode, sagledali smo sve parametre koji su bitni za kvalitetnu izradu projektne dokumentacije i da se ne dogodi da se bilo kakva greška prilikom projektiranja dogodi, a da bude rezultat loše izvedenog projekta. U tom dijelu sve su aktivnosti poduzete i mi stvarno se nadamo da do konca ove godine bi raspisali natječaj za izvođača radova. Će to biti međunarodni ili domaći natječaj? Međunarodni, s obzirom na pragove koji su prisutni prema Zakonu o javnoj nabavi, koji su usklađeni s direktivama, to će biti međunarodni. Može nam opet Kinezi doći? Pa svaki ima pravo se javiti, pa... A koji je red veličina taj projekt? Dakle, iznos vrijednost investicije je oko 100 milijuna kuna. To su neke procjene, tako da u tim nekim procjenama mi sada i izlazimo. I naći ćemo novac za to? Da. Vodovod i kanalizacija, otkad je preselio zapravo, nekako mi se čini, napravili ste nešto zgodno, nešto na što su građani reagirali jako dobro. A to je call centar. Valjda želite poboljšati komunikaciju i to. Kakva su vam iskustva? Pa evo, gledajte, prva stvar i jedan od ciljeva je odnos s potrošačima. Znači, taj odnos poboljšati, staviti na najbolju razinu, jer mi smo ovdje zbog građana, zbog potrošača koji uredno plaćaju svoje račune i da naša usluga bude dostupna u svakom trenutku. Sad ću vas prekiniti. Što je s onima koji neuredno plaćaju račune i s onima koji kradu vodu? Znamo da ima takvih, stvaraju se ogromni gubici. U konačnici mi svi to plaćamo. Mi uredni platiše, jel? Pa postoje mjere ovrhe, znači za neuredno izvršavanje obveza, a što se tiče neovlaštene potrošnje postoji i odjel koji je osnovan, koji je konstantno prisutan na terenu za sve one. Je li ima toga? Ima, prisutno je to. Na terenu je zabilježeno niz slučajeva i kontinuirano, znači izlazi se na teren i za sve one za koje se utvrdi da neovlašteno uzimaju vodu, pokreće se određena procedura i cilj vodovoda da se uvede u sustav i da se takva usluga naplati. Ali evo, ja bih se vratio na potrošače i ono što mi želimo doprinijeti našim potrošačima je da jednim pozivom dobiju kompletnu uslugu, znači po pitanju i reklamacija, po pitanju stanja računa, dugovanja i priključaka, svega onoga što samo građanina potrošača zanima konkretno za vodoopskrbu i odvodnju. Također, uveli smo i e-račun i račun, evo ovim putem pozivam sve građane koji su zainteresirani da na vrlo jednostavan način putem naših web stranica mogu se prijaviti da računi stižu putem e-maila, odnosno putem internet bankarstva u njihov sandučić. Također, naglasio bih da smo u pripremi da na našim računima bude iskazana i pretplata svih onih građana koji možda su krivo uplatili ili ne znaju svoje stanje na računu, jer do sada ta praksa nije ni bila. A također, uz sve ovo, omogućit ćemo našim korisnicima, to je sve u izradi, da stanje računa bude vidljivo također na našim web stranicama, da svak bude imati mogućnost da se logira i da pogleda svoje stanje u svakom trenutku da mu je dostupno. Hoće li nam poskupljivati voda? Pa trenutno voda ne bi trebala poskupiti, ali kroz studije izvodljivosti koje su rađene, znači za aglomeracije, to podrazumijeva da se naša infrastruktura širi, da će se naša amortizacija povećavati i kroz nekih sigurno 6-7 godina kad se sve skupa stavi u funkciju, znači govorimo o kilometrima i kilometrima mreža, zatim izgradnje tri pročistača, jedan na Divuljama, jedan na Stupama na TTS-u i jedan na otoku Čiovu. To podrazumijeva da će dio amortizacije sigurno porasti i u tom dijelu, ovisno o financijskoj situaciji, sigurno će se cijena mora korigirati, ali neznačajno.
ali to govorimo o narednih nekoliko godina, sigurno 5-6 godina. U firmi pripremate i sistematizaciju novo radnih mjesta i racionalizaciju. Što će to značiti za zaposlenike? Pa naš cilj je da vodovod učinimo što učinkovitijim, da u trenutku, evo konkretno kad sam stupio na ovo mjesto, se utvrdilo da u vodovodu postoji i višak, a i manjak ljudi. Na određenim radnim mjestima, s obzirom na prilagodbu i na nove tehnologije, jednostavno nekim potezima se može omogućiti da gdje postoji manjak, da se može pokriti viškom ljudi, i napravili smo određene prekvalifikacije djelatnika, tako da činimo sve da poslovanje društva bude na najboljoj razini. Evo i naglasio bih da smo za 2018. godinu društvo po bilanci doveli u jednu dobit. Zar je bila u minusu? Da, 2017. po bilanci je bila u minusu 5 milijuna kuna. Tako da svim tim potezima, evo po pitanju javne nabave, naglasio bih da se vodovod i kanalizacija po tom pitanju otvorio. Želimo biti totalno transparentni i naglasio bih da za sve nabave koje mi raspisujemo u smislu jednostavnih, odnosno bagatelnih nabava, su dostupne kroz elektronični oglasnik javne nabave. Znači, svaki naš plan nabave je također dostupan na našim web stranicama, jer želimo omogućiti svim dobavljačima da se mogu natjecati, i također to utječe na način poslovanja, na rashodovnu stranu. I jedino na takav način i takvim pristupom možemo imati održivi sustav. Gospodine Šuta, vi ste član Hrvatske demokratske zajednice. Niste eksponirani politički, ali ste na tom mjestu na kojem jeste. Ja bih vas zamolila da mi nešto objasnite. Percepcija u javnosti je da se na takva mjesta, pogotovo čelna mjesta u komunalnim poduzećima kojima je osnivač grad, dolazi isključivo preko podobnosti. Što mislite o tome? Često se govori o uhljebima u gradskim poduzećima. Percepcija postoji. Evo, konkretno ja mogu kazati, ja to ne skrivam, i svaki ima pravo, znači, u svom životu na pravo na svoj svjetonazor. Moj svjetonazor i taj da sam pripadam HDZ-u i da sam član... To je vaše opredjeljenje. Tako je, i od 2003. godine ja sam član HDZ-a i toga se ne sramim. A što se tiče konkretno, ja vam samo mogu kazati da sam kroz svoj životopis prošao rad u Ministarstvu financija skoro od 8 godina, da sam sudjelovao na projektu koji je sada odobren. Riječ je o projektu Županijskog centra za gospodarenje otpadom Lećevica. Znači, to je projekt koji je... nije baš bio na dobrom glasu po pitanju same njegove realizacije. Mogu kazati da je projekt službeno odobren od strane Europske unije i da on ide dalje u svoju realizaciju. Ja sam optimističan da će se on realizirati i da, evo, sva svoja znanja koja imam dan za dobrobit javnog interesa. Mislim da to svima mora biti ono što je najbitnije, a naravno da građani uvijek mogu biti razočarani ukoliko neko ko dobije povjerenje ne opravda ga. I to je opravdano. Ako neko na takav način... Vi ćete ga nastojati opravdati. Pa moj je stvarno cilj da za sve ono što dobijem povjerenje da ga opravdam. I evo, kroz svoj rad i svih mojih suradnika koji s menom skupo u tome sudjelu, mislim da do sada smo rad opravdali. Ako bude bilo kakva greška, mi ćemo nastojati ispraviti, sve ljudski, da se bilo zbog nekog ljudskog faktora nešto nenamjerno dogodi, ali sve radimo s ciljem da bude dobrobit za javnost. Još mi za kraj, molim vas, recite kad će Drvenik dobiti vodu? Pa evo, drago mi je da ste to pitali. Dolaskom na mjesto... I Segeć gornji muči. Dolaskom na mjesto direktora spašen je projekt po pitanju Sevida. To je projekt koji je odobren također od strane Europske unije iz mjere 721 prije godinu dana, i to je projekt koji je uspješno realiziran, u završnoj fazi možemo kazati.
ali to je preduvjet za dolazak vode s područja Šibenika, šibenske strane za otoke Drvenike. Evo, mi u suradnji sa gradom Trogirom kao našim osnivačem, gradonačelnikom Bilićem, činimo sve da također voda dođe do Drvenika. U tom dijelu bitno je naglasiti da je bitno osigurati projektnu dokumentaciju. Projektna dokumentacija je naručena, u izradi je, i osigurati model financiranja. Ali sve to preduvjet je, znači, kad se isprojektira da voda bude dostupna iz Šibenika, odnosno da budu projekti o kojima sam sad prethodno kazao realizirani, a evo, učinili smo to da tako bude. Mislim da stanovnici Drvenika, malog i velikog, mogu se nadati tome, i konkretno skupa sa gradonačelnikom i županom Bobanom učinili smo, mislim, dobre iskorake. Rok. Rok je kroz neke optimistične 2,5 godine da bi moglo biti maksimalno. Ali kažem vam, u svemu je bitno i Ministarstvo regionalnog razvoja, gdje je bila prisutna i pomoćnica ministra. Postoji volja, ali da bi se sve to skupa realiziralo, bitno je i imati projektnu dokumentaciju koje nema. Evo, i to je ono što je bitno za bilo kakvi model financiranja, da se i osigura projektna dokumentacija, jer tražiti bilo kakvi način financiranja je neopravdan ukoliko nemamo projektnu dokumentaciju. Ok, drugi put ćemo o tome. Može? Može. Hvala vam na gostovanju, gospodine Šuta. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan Konsenzus. Novi susret zakazujem vam za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Osjećajte se dobro uz mrežu TV Split.